Gost Newsrooma je poduzetnik Marko Rakar. Dobrodošli. I evo, kako vi komentirate ovu novu seriju državnih trezoraca koju ministar financija ovako predstavio danas? Pa ja mislim da je u biti to iznimno dobra ideja. Dakle, prinos je u okviru trenutnih tržišnih uvjeta i sigurnosti koje država daje ulaganja u svoje papire. I mislim da je to općenito dobro za financijsko tržište, jer je naše financijsko tržište općenito malo letargično i eutanazirano, i bitno je da što veći broj ljudi nauči da postoje alternativni instrumenti koji će im osigurati veće prinose od uobičajene štednje. E sad, i vi izdajete obveznicu, vaša tvrtka Druga fondacija nudi investitorima puno više, 12% godišnji prinos. Pa koliko je vaša obveznica rizična? Pa, naravno, nije moguće usporediti financijski instrument koji izdaje država sa financijskim instrumentom koji izdaje jedna privatna tvrtka. Osobito, budući da je u našem slučaju riječ o litigacijskoj obveznici, dakle to je obveznica čiji će novac biti iskorišten za financiranje sudskih postupaka koje vodimo protiv banaka, a vezano za situaciju sa švicarskim frankom, neko je opće poznata, dakle i u buduće za situaciju sa europskim i kunskim kreditima, negdje su banke u biti radile istu stvar. Ne, da ono što je također važno reći, da država radi javnu ponudu obveznica. Naša ponuda je privatna, to znači dakle da se ona nudi isključivo nama poznatim ulagačima. Dakle, naša obveznica nije dostupna. Ne pozivate sad sve da dođu? Ne pozivamo, definitivno ne. U redu. U prvoj tranši ponudili ste i zapravo dobili 400.000 eura od tri ulagača. Tako je. Dakle, tri ulagača su bila. Dakle, mi u biti očekujemo tokom 2024. godine izdati oko 1 milijun eura obveznica ukupno. Budući da se iz očiglednih razloga ne možemo zadužiti kod banaka, dakle, trenutno s njima nismo baš u sjajnim odnosima. I dakle, alternativna metoda financiranja su obveznice. Dakle, pronašli smo tri investitora i u ovom trenutku dakle pokrivamo one troškove koji su nama u međuvremenu dospjeli na naplatu. Ne? Dakle, s ostatkom novca koji očekujemo prikupiti u sljedećim mjesecima ćemo financirati ono buduće troškove i dakle velim taj novi projekt prikupljanja klijenata za europske kredite. Zadržimo se na ovom projektu, dakle tužite u ime klijenata banke za kredite u švicarskim francima. Koliko tu do sada imate klijenata, u kojem su stanju ti sudski procesi? Znam zapravo da su mnogi zamrznuti jer se čeka i neki pravorijek Vrhovnog suda oko ovih konvertiranih kredita. Tako je, ne. Dakle, apsolutna zastara je nastupila u lipnju prošle godine. Dakle, mi smo tijekom proljeća prošle godine prikupili nešto više od 1000 klijenata koje zastupamo pred sudovima. Sve tužbe su podnesene sudovima, dakle one su u obradi. Dakle, proces otprilike funkcionira da mi predamo tužbu, onda se banka očituje, pa se mi očitujemo na njihovo očitovanje. Dakle, trenutno smo u fazi pripremnih ročišta. Pripremna ročišta idu, ono, ja bih rekao, vrlo solidnom brzinom, dakle, unatoč svim štrajkovima koji su nas zahvatili zadnjih 6 mjeseci. Neki od predmeta su već došli u poziciju vještačenja, dakle, izračuna štete, dok neki, dakle, koji se odnose na ove konvertirane kredite, dakle, za njih se proglašava stanje mirovanja, dakle, do očekivane odluke Vrhovnog suda, koja po nekim neformalnim informacijama bi mogla doći u travnju. I ako imate oko 1000 klijenata, o kojoj ukupnoj količini potraživanja od banaka možemo govoriti? Pa, dakle, jako je teško govoriti o ukupnom potraživanju iz jednostavnog razloga što se svaki kredit od klijenta do klijenta razlikuje. I sud će u svakom slučaju odrediti. Jedan od temeljnih problema koji imamo što mi u biti ne znamo koja je stvarna vrijednost tih potraživanja, no međutim, ono što možemo reći da nekakva prosjek sudske prakse, dakle, koji je do sada postao pravomoćan, može se očekivati
da će odšteta po nekakvoj kreditnoj partiji biti reda veličine 15.000 eura. Dakle, to je nekakav grubi prosjek, ali velim, to strašno ovisi o tome koji je tip kredita bio, koja je banka bila, u kojem trenutku je dignuto, kako je otplaćivano i tako dalje. Što znači, ako vi dobivate 25%, a od 15.000, to bi bilo negdje koliko, malo manje od 4.000 eura, jel? 3.750. Tako je, i da. Iz tog iznosa je potrebno pokriti sve troškove, dakle, odvjetnika, vještačenja. Dakle, klijent dobije preostali dio. Tako je, dakle, naša obveza da u roku od 8 dana... 11.250 eura. Tako je. Hoću reći, vidjeli ste u ovom poslovnu priliku, zato ste to u to i krenuli i pozivate sad ljude da vam se jave da biste ih zastupali u tužbama za kredite i u eurima i kunama. Zašto ste uvjereni da možete tu bitku protiv banaka dobiti? Pa dakle, postoji ona jasna sudska praksa, dakle, postoji zakon o zaštiti potrošača, dakle, sasvim je jasno da su banke zloupotrijebile svoju dominantnu poziciju, dakle, u ugovornom odnosu. Dakle, u slučaju švicarskih franaka, da između ostalog nisu upoznali klijente o svim rizicima koji proizlaze iz vezanja na švicarski franak. S jedne strane, a s druge strane kasnije ono što je ono pokazalo, se dokazalo i uspješno obranilo na sudu, da su banke jednostrano i dakle bez ikakve argumentacije mijenjale kamatne stope. Dakle, ista načela koja funkcioniraju za švicarski franak na apsolutno isti način se primjenjuju i na sve kredite u eurima. Koliko bi tu moglo biti klijenata? Imate li kakve procjene? Imamo procjene. Dakle, izdano je otprilike 600.000 kredita u eurima, a koji potpadaju pod mogućnost da budu tuženi. To bi bio ogroman broj kad bi svi tužili, jasno da neće svi, ali koja su vaša očekivanja? Naša očekivanja su naravno velika. Velim, za razliku od švicarskih franaka, koji su imali vrlo jasni rok zastare, dakle, bilo je iznimno malo vremena da se prikupe. Dakle, mi naš projekt razvijamo već 3-3,5 godine, no međutim, dakle, trenutak kad smo mi bili spremni ponuditi to, dakle, kad smo zaokružili dakle, rizike, pravnu podlogu, infrastrukturu koja nam je bila potrebna da to odradimo, dakle, imali smo razmjerno malo vremena da doista i prikupimo zainteresirane ljude. Jer je bila zastara. No, međutim, za eurske kredite ne postoji takva zastara. I imat ćemo više nego dovoljno vremena, dakle, da upoznamo sve o tome što točno radimo, zašto to radimo, kako to radimo, ali ono što je najbitnije, dakle, kogod ima takav kredit, nema nikakvog svojeg rizika, dakle, mi preuzimamo sav rizik na sebe. I rizik gubljenja, jel? Uključivo... To sam vas htio pitati, zašto bi, evo, konkretno, rekli ste 600.000 kredita u eurima, nema zastare. Zašto bi netko angažirao vas da ih zastupate, a ne odvjetnika? Koje su prednosti? Prednosti su što nema nikakvih troškova za početak. Dakle, ne trebate platiti sudsku pristojbu koja isto nešto košta, ne trebate platiti vještaka koja nešto košta, ne morate financirati odvjetnika ono u vremenu trajanja parnice i nemate apsolutno nikakav rizik u slučaju da izgubite parnicu. Dakle, parnica se može izgubiti iz puno razloga, da možete upisati pogrešni OIB, možete, dakle, ljudi rade razno razne greške. Ne? Osim toga, dakle, konkretno u slučaju eura, veliki je problem što ne postoji adekvatna sudska praksa u Hrvatskoj za ovu situaciju. To znači, dakle, kogod to krene, ide to raditi pionirski, ne? I dakle, mora probiti put da bi to uopće bilo moguće. I posljednje, dakle, to je ogromni administrativni teret. Dakle, vi trebate prikupiti svu dokumentaciju, morate komunicirati s odvjetnicima, pojaviti se na sudu. Dakle, ima cijeli niz nekakvih elemenata koji u ovom slučaju prelazi na nas i mi to obavljamo umjesto potrošača koji je digao kredit. Što bi značilo da pogotovo za osobe koje nisu baš u dobrom materijalnom ili financijskom stanju, a željeli bi tužiti banku, onda je ovo moguće rješenje. Vi preuzimate, Pisnoste troškovi, preuzimate rizik. Apsolutno. Dakle, i ne samo to. Dakle, za razliku od švicarskog franka, gdje je
naknada štete razmjerno velika u odnosu na glavnicu. U slučaju eurokredita to nije ni izbliza tako. Ne? Dakle, ako očekujete da ćete dobiti 15.000 eura odštete, onda je sva šansa da ćete se i sami potruditi za taj novac, dakle, pronaći najbolju, najoptimalniju kombinaciju. A što očekujete manje odštete za kredite u eurima? Odštete za kredite u eurima će biti bitno manje. Ne? I dakle, motivacija ljudi da sami odrade taj proces će biti manje. Ali velim, dakle, mi smo voljni odraditi taj dio, dakle, u svačije ime. U još ste nekim pravnim bitkama, što nam možete reći o ovom postupku u Londonu pred organizacijom koja propisuje standarde financijskog izvještavanja, pa, i o potencijalnoj tužbi drugoj što se tiče ulaznih i izlaznih naknada? Pa ovako ne. Dakle, hrvatske banke, dakle, za razliku od recimo stranih banaka koje su proaktivno pristupale problemu, dakle, švicarskog franka, dakle, i svih ostalih povreda prava potrošača, gdje se one aktivno nagađaju sa oštećenim potrošačima. Dakle, posljednja situacija koju smo imali je bila sa, u Francuskoj, BNP Paribas je napravio nagodbu u vrijednosti 600 milijuna eura, dakle, za kredite u švicarcima. Hrvatske banke imaju taktiku odugovlačenja. Dakle, hrvatske banke smatraju ili tvrde, ne, iako ih pravosuđe demantira iz dana u dan, da uopće ne postoji slučaj švicarski franak, ne, naravno da će to isto reći i za situaciju sa eurom, i jednostavno nisu konstruktivne u rješavanju toga. Ne. Ono što, dakle, mi pokušavamo raditi između ostaloga je eskalirati tu situaciju na razinu Europske unije, odnosno na razinu europskih regulatora, kako bi nam i europski regulatori pomogli napraviti pritisak da se banke počnu konstruktivno ponašati. Dakle, to je funkcija našeg aktivnosti u Londonu. Dakle, budući kakve da je... su te ulazne i izlazne naknade u Europi, na primjer? Ulazne i izlazne naknade se u pravilu ne primjenjuju. Ne? Dakle, kod nas mi imamo... Zašto se onda kod nas primjenjuju? zato što mogu. Zato što smo mi ono dugo vremena bili pravno divlji zapad, uh-huh, i kod nas se svašta je testiralo na potrošačima. No, međutim, velim, dakle, odlukama Vrhovnog suda Republike Hrvatske, odlukama Ustavnog suda Republike Hrvatske, ali i odlukama europskih sudova, dakle, ulazne i izlazne naknade se smatraju nezakonitima, sukladno tome ništetnima, tako da je ono što možemo učiniti, možemo tužiti i za takve naknade. Da. Na samom smo kraju, Agencija za nadzor osobnih podataka pokrenula je nadzor kako bi utvrdili kako je vaša tvrtka došla do podataka korisnika kredita kojima ste onda nudili ove usluge. Što vi možete reći na to? Pa, dakle, kao prvo, s naše strane je bilo od prvog dana očekivano da ćemo biti predmetom nadzora AZOP-a. Tako nije bilo nikakvo veliko iznenađenje. Ono što je eventualno je bilo iznenađenje, budući da smo osobito tih dana bili izloženi ogromnom pritisku, dakle, i rekao bih i malom onom medijskom linču od strane određenih grupacija, pa je taj nadzor i isforsiran. Tijekom nadzora, dakle, mi smo demonstrirali inspektorima iz AZOP-a, uh-huh, kako su ti podaci prikupljeni. Dakle, oni su mogli vidjeti kako smo to, točno kako smo to napravili. Dakle, oni točno to znaju. Dakle, preuzeli su bazu podataka, mogu usporediti da li je to doista tako ili nekako drugačije. Upoznali smo ih, dakle, sa finesama zakona o zemljišnim knjigama, uh-huh, dakle, o adekvatnim europskim direktivama koje reguliraju takve stvari, i, dakle, vjerujem da smo s jedne strane pokazali da je naš izvor apsolutno legitiman, dakle, da smo mi imali interes vrlo jasan. Što, u zemljišnim knjigama ste vidjeli gdje su hipoteke, je li? Tako je, dakle, išli i skinuli jedan po jedan, ne dok nismo pronašli ono što nam je trebalo. A s druge strane, dakle, dokazali smo im, pokazali na koji način mi štitimo te podatke od nekakvih, mm-hmm, trećih strana, ne, koje god bi to bile. Tako da vjerujemo, ne, da će u konačnici nadzor nekad, budući da on formalno još uvijek nije gotov, biti u cijelosti u našu korist. Evo, zanimljivo, uistinu, pratit ćemo i dalje što se događa u toj vašoj pravnoj bitci s bankama. Hvala vam, gospodine Rakar. Hvala vama.